Drage moje sestre i braćo u Kristu, evoljavljam ja vam blagovijest, veliku radost za sav narod. Danas vam se u gradu Davidovu rodio spasitelj, Krist Gospodin. U istinu, navještaj Isusova rođenja radosna je vijest za sve nas, jer zajedno s njim možemo se nadati početku ljepšeg svijeta. Cijelom Božjem narodu, naše biskupije, želim od srca da ovaj veliki blagdan Božića doživi u radosti, da se u našim srcima zaista rodi Isus Krist i njegova ljubav. Amen.